Imali smo nedavno jednu anketu na Indeksu, uh, mislim da je bio šest ili sedam mjesec, uh, ona na rasprava, ko je veći, Kukoć ili dražan, Neću te to pitati, ko, ko je bolji, ali uh, da si trener nekog kluba ili reprezentacije, koga bi radije imao u momčadi i zašto? Ma, gledaj, moraš to je, bitat, evo. Ma gledaj, to je pitanje uh, u koji, uh, nažalost, moraš isključiti emociju, zato što uh -huh. možeš isključiti dvije emocije. Prvo, emociju prema Draženu koji je poginja. A drugo, prema Toniju koji je bio moj suigrač iz, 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 od 14. godine. I naravno da sam s njime puno više povezan nego što sam bio povezan s Draženom. Iako sam i s bio jako, jako mm -hmm. povezan i bili smo i ja i on jako dobri frendovi to. Znači, kad bi te dvije emocije makli sa strane, kad bi gledali, gledali čisto igračke, igračke, znači ne zanima me, stvarno me ne zanima uh, ne zanima me ništa drugo nego ono što vidim na, na terenu držanje je bio uh, kao vođa možda bolji ra različit uh -huh. Dražan je bio jako vokalan Dražan je bio izuzetan uh, igrač, mislim to pričamo sve o da, ja. Krem de la Krem Bija je Bija je Jako vokalan, znači u slačionici je zna vikat na svi nas i na treningu je zna vikat na, na, na svi nas i govorit nam, ne samo vikat, nego i govorit kako šta, ajmo bolje, ajmo ovo, ajmo radit, vuka nas je radit, ajmo teretana, ajmo ostat, tamo prije doć, ajmo... To on je više bija nekako vođa u tišini. On je radio stvari i ljudi su ga jednostavno slijedili jer je bio toliko dobar. Dražan je bio recimo e, krvoločni napadač, e, gladan koševa, a to on je bio više za ekipu, ali ti je isto moga strpa 30 bez ikakvih Aha. problema. Dok je recimo Toni, ton je bio bolji obrambeni igrač, više ga je bilo u skoku. E, toni je gleda asistenciju prvo a tek onda, a tek onda uh, sebe dok bi Dražen češće pogleda sebe nego nego asistenciju iako, iako je bio naravno i on i on uh, vrhunski asistent sad pričamo sve o nekakvim detaljima i sad koga bi ja rađe, rađe ovaj nekako s kim bi rađe igra, mislim da ni bio za nijansu kompletniji košarkaš mm -hmm. kompletniji da je igra u u obe strane i recimo Toni bi dao najboljih igrača da ga čuva. Toni je recimo čuva Galisa. Kad bi igrali proti, proti Arisa, Toni bi dali Galisa. Mm -hmm. Koji bi u ono, tom trenutku jedan od najboljih igrača Europe. Dok e, Dražan takve zadatke nije nikad dobija. i Kažem, to su opet nekakvi ono detalji. Zavisi kakvu momčad imaš, šta ti treba. Mm -hmm šta ti treba kakav suport imaš oko, oko igrača ali onako da sam ja trener i da, da biram između jednog njih dvojice onako teška srca bi se odlučila za to on ja ipak jel bi rekao da je Dražan bio sebičan igrač pa nije bio on sebičan on ti ja dobit. Uh -huh. e dobit to ti ja dobit njemu, je, dobra razlika, da. njemu, je, njemu uh -huh. je bilo glavno dobit a i, kad je došao u situaciju, znači 90. godine, te famozne 90. godine, kad je došao u situaciju da, da, skuži, da je Toni dovoljno dobar, onda mu je malo preda Aha. volan u ruke. Ovaj. Da, da. Tako da, Dražan je ja jako, jako, jako inteligentan i, i, ovaj, i stvarno je ono tragedija, svih tragedija što ta se dogodilo, jer mislim da je on da je on ne samo igrački, nego da bi nam i kasnije u nekakvom upravljanju puno pomogao.